Pazi ovako. Pjevanje nije trčanje na 100 metara. Tako o pjevanju zbori ikona hrvatske zabavne glazbe, Mišo Kovač. Mišo ne voli pretjerano televiziju niti kameru, ali zato obožava svoju publiku zbog koje u ostalom i pjeva. Nesuđeni nogometaš i danas je zaljubljenik u najpopularniju igru na svijetu, strastveni navijač Hajduka, kluba o kojemu je maštao aktivno trenirajući nogomet i čuvajući okvire nogometnog kluba Šibenik, da bi se kasnije ipak okrenuo drugoj ljubavi, glazbi. Rođen u Šibeniku 16. srpnja 1941. godine pod imenom Mate, zarana je dobio nadimak, ime koje će idućih desetljeća postati jednim od simbola hrvatske pop kulture. Čeča me zvao Mišiću, Mišu moj, mali Mišu moj, jedan je natesto ne proglasio Mišu, a mene Mate ime. Aha, i sada ja na koncertu u Zadru, prvom službenom kao koncertu Jugoslavije, Vice Vukov, Ana Štefok i ja, i pitan ja Vicu, reci mi, šta da metem, Mate ili Mišu, pita. On kaže, meti Mišu, svi te znaju kao Mišu. Ja sam Dalmatino, po srca i duše, nisam ja od onih, kako vi tak puše. Priča zapravo počinje njegovim konstantnim slušanjem i uživanjem u glazbi talijanskih i američkih izvođača, ali i pohađanjem koncerata šibenskog pjevača Ljube Lučeva. U počecima je većinom pjevao obrade američkih i općenito stranih standarda, od velikana talijanske scene poput Tonija Dallara i Adriana Celentana do Rea Charlesa i Elvisa Presleya kao njegovih najvećih uzora. Ja sam se prijavio za prvi glas Šibenika. Pobjedio sam ja i momak jedan koji svira gitaru u grupi Mi. Imali smo nagradu put u Italiju, tako, ili tri slike Presleya. Ja sam uzio tri slike Presleya. Ja sam bio na koncertu Presleya, on pjeva fantastično, ali šta je? Kad je otpjevao My Way, koji neće pjeva Sinatra, sami kraj, je digao 2 tona više. Onda su oni išli za njim. Ja to nisam nikad vidio, niti čuo, niti... I da me onda neko pitao šta ja radim na Americi, ja bih rekao da navigavam na brodu i tako, ne bih rekao ja. Nakon završene industrijske škole, put ga vodi u Beograd, gdje se zaputio iz rodnoga Šibenika i prije vojske ne bi li iskušao sreću i zapjevao. S malo para u džepu, preostalih od tapetarske zarade, 5 noći prespavao je u parku sve dok ga za sitne šolde nisu napokon unajmili da pjeva u elitnoj kavani Topčiderska noć. Bez glazbe nije mogao, pa je i tijekom služenja vojnog roka na Voždarevcu pjevao svojim kolegama i prijateljima. Kad mi jednom duša među zvizde krene, nemojte mi pismu ostaviti na mene. Ja sam bio, kad sam skinio uniformu, ostao u Beogradu, gladan, nisam imao spavati, ništa. Šeta sam po Terazijama i vidim hotel desno od kavane. Ja sutra dođem kod moga poznanika Valka, koji je rođen u Šibeniku, čača mu bio pukovnik, doktor, oni su njega prebacili u Beograd. Tako da je Valko došao u Beograd, momak 22-23 godine. Ja njemu kažem, Valko, pa mogu mi pozajmiti onaj smoking? A on mene, jesi ti poludi? Ja kažem, pa treba mi smoking, ja kažem, za večer s Valko, da ga vraćam sutra. Pa daću ti ja, ali staćeš se smoking, ćeš plesat na terazijama. Ja kažem, neću. I dao meni smoking, cipele sve. Ja odem u jednu šumu i presvučem se i dođem u hotel. To nije hotel. Cijeli, kako da ti kažem, ponoćni život Beograda je tu. Ja sjedim, dođem, Talić, direktor. Kaže, momče, izvoli. Ja sam sjedim. Ja kažem, znate šta, ja sam došao da vam otkrijem nekoliko pjesama,
ovaj pjevač baš nije nekako briljantan. Pa, ako se vaša ekipa složi s vama, ja ću ostati ovdje 3-4 mjeseca kako vam bude potrebno. On kaže mi je dobro sin, znaš kako. I sad ja sjedim, ono se puni, znaš ono, puni se. I oko 10 sati, subota koji je sad registriran da je umro, on je svirao meni. A ono ima i brata koji svira, dva brata, najpoznatiji u Beogradu. A Svengali, koji je bio poznat, koji je najavljivao Svengali, znaš ono, izađe i kaže, sada ću vam predstaviti buduće zvijezdu jugoslavenske estrade, Mišo Kovač. Niko nije pjesnio. Jedno tri polje ljudi. Niko nije činio ovako. Ne, nepoznat, nema veze. Pjevan ja, tu koji sad ide i Primavera, i Kenta, Plavingu, i Solomio, Mavej, naš pjev. I ostavim na zadnje Lanovije. A došao sam, kad sam došao, došao sam kod ovoga za Šankom koji pali svjetla i gasi svjetla. I ja sam rekao, molim vas, kad ja budem pjevao Lanovija, ugasite sa svjetla u objektu. Pa kako sine, niću ugasiti, samo ugasite. Ja počnem Lanovija, on ugasi svjetla, ja kleknem i upalim svijeću. I pjevam Ave Maria do kraja, na talijanskom. I kad sam se diga, muk. Na jedan put svi se dignu na noge i skandiranje koje ja nisam dobio nikad u svom životu. O, to je bila ludila, sad su oni radili. Nakon odsluženog vojnog roka došao je u Zagreb. Nekoliko dana bio je kod tete, a onda je otišao od nje jer joj nije želio biti na teret. Prvi zagrebački dani bili su teški. Hranio se u studentskoj menzi u koju ga je švercala grupa studenata iz Zagreba, Dalmacije i Slavonije, s kojima se sprijateljio. Uskoro je počeo pjevati u studentskom centru i kavanama, te tako zarađivati za najam sobe u kojoj je živio. Ti si pjesma moje duše, ti si Bog u srcu moj. Nemoj dati tuge sluše, onaj sjaj u oku tvoj. Ti si pjesma moje duše, ti si želja moga sna. I ne mogu još da shvatim, da bez tebe mogu da ja. I sad nisam zna šta ću. Nije mi se radilo ono što sam završio i nisam znao stvarno šta ću. Jer mene je Beograd primao kao vojnika, kao civila iz Hrvatske, iz Šibenike, iz Dalmacije, nije. Ja sam se odlučio da Zagreb. To je bila 63. godina, Zagreb potopljen od rijeke Save. Ja bi uzeo majicu, mornarsku, bio bi liti, onda bi išao. Gradska kavana, pa tamo taj bar pravi gdje još pjevao Robić poslije rata, pa Nomboder gore i 3-4 mlade koji su bili. I nisam nigdje tražio novac, a nisam imao novaca. Mene su pomagali studenti u studentskom centru, znani koji su bili su Osijek, Split, Šibenika nije bilo, pa jedan tek. I tako sam ja vrtio. I onda sam išao kod profesora Šira. Morao sam ići jer to je bio zakon estrade, zakon mislim uopće pjevanja. Kad je došao red na mene, ja sam opet na talijanskom planoviju, onda on došao blizu i rekao, je li ti pjevaš zbog mode? Ja sam rekao, ne, iz mene to izlazi, ne pijem ja za mode. Na šta mišao? Nemoj da te više vidim ovdje u ovom krugu.
ti ovdje ne pripadaš, nemoj trčati za novinarima, oni će trčati za tebom. Što znači život moj, kad opet sam sam? Kao jedan od mladih talenata zapažen je na nastupu u Karlovcu, a jedan od onih koji ga je prepoznao bio je legendarni Alfons Vučer, s čijim ansamblom nastupa u Zagrebu, što ga konačno dovodi do Jugotona i prvog profesionalnog ugovora. Zeleno svjetlo za snimanje prve ploče dao je tadašnji glavni urednik Jugotona Pero Gotovac i naravno da je Mišo na svoju prvu singlicu smjestio pjesme dvojice svojih ponajvećih uzora. I Can't Stop Loving You Raya Charlesa, odnosno u Mišinoj izvedbi Ne mogu prestati da te volim, te obradu pjesme Tu que sai di primavera, Ti si bila dio svijeta, Tonija Dalara. Koji je ono pjevač bosanski bio najbolji onda? Kimzo Polovina, najbolji pjevač. I on išao prema Jugotonu, nakon Kimzo Dimir, ide nija. I prvi put dolazim u carstvo glazbe. Ulazim gore na prvi kat, Kimzo ide malo desno, piše narodna glazba, a ovdje piše zabavna glazba. Ja ulazim gdje je zabavna glazba. I sjedi Guglu, jedan stvarno super čovjek, Pero Gotovac. Ja dođem do njega, a on nije diga glavu uopće, nego piše, znaš, kad ovako dolje gleda, i kaže, koje vi narodne pjesme pjevate? Mene pita. Ja kad ja pjevam zabavnu glazbu, dođite u subotu sa svim ljudima koji predstavljaju Pero Gotovac, koji predstavljaju nešto u vašem Jugotonu, ja ću odvijati pet pjesama za vas, pa ako to bude jako dobro, snimit ćete ploču, jer ja mi da već dostavi vaših pjevača koji se pojavljaju. Ako nijeman se ne sviđa vama ili nekim, ne, popit ćemo kavu i ići ćemo kući. E ja dođem u subotu, puno je, to je 63. godina, to je puno, to je, dolje je puno, na prvom katu je puno, na drugom u gradskoj kavani. I dođe Pero sa glavnim depropagandom, ono, znaš šta, oni koji vladaju. Ja otpijemam i dođem za jednom 10 minuta kod njega i on mi kaže, snimat ćemo poču u petak drugi. Bila je to prva od ukupno 54 singlice koje je objavio tijekom karijere. Uz njih broji 30 studijskih albuma, nekoliko koncertnih izdanja te brojne kompilacije od kojih su mnoge ostvarile i iznimne diskografske dosege prodaje. Na svojim prvim pjesmama Mišo ostvaruje suradnje sa Stjepanom Mihaljincem i Miljenkom Prohaskom, s nekim od njih predstavlja se na Splitskom festivalu, koji će kasnije i obilježiti dobar dio njegove karijere. Prva ploča 10.000. Zvonko Stišić daje mi pjesmu Budi takva kako te želim. I ta pjesma probiva malo, pa ću si, I onda na tom nastupu bio je Đorđe Novković, koji je bio urednik u Sarajevu. I on je slušao Stišića, pa je slušao mene. Dažo. On je došao u Jugoton, ne ja, ne me ni upoznao još. I rekao je ovako, pjevaj Zvonko Stišić pjesmu, budi tako kako te želim. Pjevaj Mišo, budi tako kako te želim. Sasvim drugačiju pjesmu. Ne istu pjesmu. Ja tražim da vi povučete Čestezija, jer ako ga ne povučete, pjesme ova ne ide na Sarajevo. I oni povuču Čestezija i puste mene. Ja dođem, otpjevam i dobijem glasova koliko svi zajedno. Upravo na sarajevskom šlageru sezone izvodi svoj prvi veliki hit Više se nećeš vratiti, koji je napisao Đorđe Novković, tada autor u usponu. Kasnije će se ispostaviti da je baš Đorđe zaslužan za veliki broj hitova koji su obilježili Mišinu karijeru. Ja te molim, ja te molim, još samo jedan dan, a onda neka umjeti.
Đorđe Novković je apsolutni kompozitor i urednik i režiser na prostorima ne Hrvatske, nego malo veće ne Jugoslavije, nego i Rusije i Italije. Sidnoković je, on je, kad bi o meni pjevao i pjevao, ja bih rekao, ne bi Đorđe to. Onda ajde reci ti meni. Onda ja njemu reći, e, to je to, znaš. Ja sam Đorđa doveo u Zagreb i onda sam ja Đorđu ko da dođe u Zagreb, da u Sarajevo vlada sedah, neće šta raje na ništa. I došao u Zagreb, napravio neke moje tekstove i ja sam ne znam skroz, ne, i kad sam ja se bio posadio s njim, onda je Ozana plakala meni. On je ima, on, šta ti kažem, nikad neće umriti. Nikada, nikada, nikada. Onog dana, kad budemo skupa, onda će drugi pjevači snimati moje pjesme i predstavljati se kao pjevački del. Već krajem 1969. Mišo postaje najtiražniji izvođač Jugotona diskografske kuće s ogromnim novim pogonom, koja je u to vrijeme proizvodila milijune ploča godišnje. Pobjeda na Splitskom festivalu 1971. s pjesmom Propakat će zora i prodaja te singlice u više od 300.000 primjeraka učinile su Mišu najpopularnijim pjevačem u bivšoj Jugoslaviji, a tu je titulu zadržao i do tadašnjih dana. Te godine u teškoj automobilskoj nesreći zarađuje i ožiljak iznad usne, zbog kojeg pušta poznate brkove, koji postaju i ostaju njegov zaštitni znak. U Šibeniku nikad priznati ko si. Ako priznaš ko si, onda si nitko. To je tako, to je grad takav. To je za mene najljepši grad na svijetu. Ja sam bio svugdje, nemalo. Ali ne postoji takav ulaz u grad kao što je Šibenik. Rodila me mate u Šibeniku, nije u Kongu. Molim lijepo. Ja sam Šibenčanin. Ne prihvaćam da ja nisam ništa specijalno, prodao sam 20 milijuna ploča, a bilo je da je 2 milijuna stanovnika, okej, nisu samo tu prodavali, nego su prodavali Rumunija, istočno Njemačka, Italija i najljepše su oči, oči moje majke. 70-ih prelazi u novoosnovanu izdavačku kuću Suzi i okreće se nešto drugačijem žanru, ali samo nakratko. Snima album klapskih i narodnih pjesama Oj ti dušo, duše moje, a veliki hitovi postaju Drugi joj raspliće kosu, a ja je volim, Najljepše su oči moje majke, te Još i danas teku suze jedne žene. U tom razdoblju snimio i pjesmu Ostala si uvijek ista, koja tek 10 godina kasnije postaje megahit. Njegov povratak u Jugoton obilježen je albumom Ovo je naša noć, a od tada do danas za Jugoton, odnosno Croatia Records, nije objavio samo 3 albuma. Nisam bio pjevač neki, bio sam tek početak, ali mi je volio me ovaj Safet Isović. On me volio. Mi smo bili u Njemačkoj, ja sam predstavljao Hrvatsku i Kičo Slavinac, a Srbiju je na Snežana, još ne znam ko. Crnu Goru, tako, Makedonija, Makedonci i Slovenci. I sad je bilo glasanje, puno sve. Ja sam pjeva noćišem u zemlji koji materi reče. Najveći aplauz, ali Kičo Slabinac prvi. Znači, on je pjeva jednu pjesmu i prvi. Druga večer, drugi grad, ja opet pjevam noćišem u zemlji koji materi reče, on pjeva nešto. Opet pobijed, on pobjednik, ja drugi. I uđemo mi slučajno popit kavu, sjedi on i još dva iz orkestra. I on meni ovako kaže, ti si popularniji od Bokina
jer je mene pobjedio Lukin samo jedan put, a ti si pobjedio dva puta. A, i to mu liče te, a ja kajem Slavinac, ima još 23 koncerta, nećeš dobiti više nijedan. Ja odem tamo, pokažem šta treba svirati, ja tu večer otpjevam najljepši srću moje majke. Lom isti, ali glasova kogu god hoćeš. Sve do kraja, 23 pobjede sam ja imao, on imao dvije, bilo 23-2, i dobio sam na predaju neke nagrade. On je otišao vani, nije se vratio. Poslije toga, nikad više nisam progovorio sa Sabincem. Nikad više, to je bilo 77. Nikada. Sutra mi sude, zbog ljubavi lude, vjetar nek nosi sve u dim. Samo mi za nju ispuni želju, ne daj mi da joj, ne daj mi da joj, ne daj mi da joj oprosti. Godine 1980. zadnji put nastupa na Splitskom festivalu Dobra ti večer, mati moja, ali općenito završava priču s festivalima i ponovno se posvećuje dalmatinskom melosu i temama. Objavljuje album Dalmacija u mom oku 1982. i ostvaruje zlatnu tiražu. Drugi dio 80. godina najplodniji je u smislu njegovih najvećih hitova, a niz je nevjerojatan. Singlice Svi pjevaju Ja ne čujem, Sutra mi sude, Ja nemam više razloga da živim i La Paloma, te albumi Ostala si uvijek ista, Ti si pjesma moje duše i Malo mi je jedan život s tobom. Osim naslovnih pjesama, kao hitovi su se posebno istakle Jedan dan života, Ako me ostaviš, Odavno više ne plačem zbog tebe, Poljubi zemlju, koja se i danas smatra jednom od najljepših domoljubnih pjesama, te Slušaj majko moju pjesmu. U tom razdoblju Mišo je čak 5 puta bio pjevač godine, 1989. i osoba godine u bivšoj Jugoslaviji, a s ovim titulama i završava njegovo najaktivnije razdoblje. Istu zvijezdu previsoku, opet živi stotinama lica, Dalmacija u mom oku. Ja sam ti bio navijač Šibenika. Moj idol je bio Batinica, mi smo ga znali, Čeipa ima noge od čelika. Došao je Hajduk, kupcu igrali, i Čeipa je čuva Vukasa. Sad sam ja stalno gleda Čeipu, jer to je moj. Na 1. maja sam ja njegove dresove preko grada nosio. I prođe on Batinicu, la, gol za Hajduk. 4 gola. Ja dođem kući, mate mi stavlja večer, ja kaj nemoj dati večer, ja. Kaže, ta si bolestan. Nisam bolestan, ta si bolestan. I ja sam počeo misliti o tom Hajduku, tom trenutku kad je on moga ljubimca bacio 4 puta na zemlju, bez faula. Jednu noć nisam izdržao, digao sam se iz kreveta i otišao sam na livu i ušao na brod Hrvatska, teretni brod preko Sjenski i čekao da dođem u Split. I na kraju, ja sam pjevao 5 puta u 15 godina u Šibeniku, 6 puta u Zagrebu, nešto u Rijeci, 3-4 puta u Puli, 40 puta u Splitu. Znači, 40 puta. Oni su poslali meni Split pjeva Miši. Ploču. Ipak je Splitski festival u njegovim najboljim godinama bio njegov drugi dom. Na večeri Split pjeva Mišu, njegove hitove, otpjevali su mnogi popularni pjevači, uključujući i kćer Ivanu. Bila je to prava prigoda za najveće priznanje u dugogodišnjoj karijeri. Multi-platinum award Hrvatske diskografske udruge za najtiražnijeg izvođača svih vremena s prodanih više od 20 milijuna primjeraka albuma. Priznanje mu je u prisustvu kćeri Ivane, supruge Lidije i direktora Splitskog festivala Tomislava Mrduljaša uručio predsjednik HDU-a i direktor Croatia Recordsa Želimir Babogrerac.
prijatelj se stvara u mlađim danima. Sveš, ja da dođem u Šibenik ne zna nikoga. Ili je na groblju, ili je sa stapovima. Ja imam 80 godina. Pa di se da? Ne znam. Ne znam. Ja bi svim tih godinama vratio godine u pizdu mater. Znaš, mislim kad bi to bilo da neko umre, pa da se probudi, ano, pa da shvati da je grešio i to je to. Nego, ideš, svaki dan ti sve starija, jedina utjeha ti je ako imaš kući dite. Svaćiš se, onda ga držiš i shvatiš da je on važan, najvažniji. Početkom 90. godina pridružuje se hrvatskom band Aidu na snimanju pjesme Moja domovina. Iste 1991. godine snimit će i brojne druge domoljubne pjesme i objediniti ih na albumu Grobovi im nikad oprostiti neće. Novi mileni dočekuje u studiju. Uslijedila su nova priznanja za velike tiraže prodaje albuma, kako za albume snimane u novom stoljeću, poput Mir u srcu, Ja sam kovač svoje sreće, te posljednji Ne tražim istinu, tako i za različite kompilacije. Ulazi u studio i sa svojom kćerkom Ivanom, ali i s Arsenom Dedićem. Iako to nikada nije sam isticao, Mišo Kovač oduvijek je bio čovjek dobre volje, humanitarac koji je više puta izdvajao za pomoć drugima. Često je tijekom karijere pomagao domovima za napuštenu djecu, a održavao je i brojne humanitarne koncerte, čime je još jednom u svoje ime vezao onu najvažniju riječ – čovjek. Takav sam rođen i takav umrijeću, ne treba meni puno za sreću. Takav sam rođen od oca i majke, Dalmacija moja, ljepša je od bajke. Nije mi čača grobija trgovac, tako i jedne neobične obitelji Hrvata. Pocijenio sam uvijek čovjeka, njegovu dušu. Nema veze da li on navija za ovoga ili navija za onoga. Mene interesa ti. To znači, ja sam se borio da imam prijatelje koji su pošteni, koji poštivaju narod. Otac je moj bio šef trgovine i za druge, i za vrijeme Italije. Da? I idemo ja i on. Ja sam dobio te 5 nagrada, sam u Šibenik i išao sam čačom preko Poljane. I prolazi tip sav u drončima, naravno. E, moj čača skine šešir. Ja kaj njemu, pa šta je si normalan? Pa ovo je, vidiš ko je ovo? Ovo je ovo. Mišo, može ići šporak Poljani, ali to je najbolji pitur u Dalmaciji. Zove se Mile i stalno je u toj uniformi od piture i to, to. Tako da mi je čača dao jednu misao, a to je 500.000 maraka je malo, a 500 maraka je puno. Nakon za Mišu bolnih 90. godina, obilježeni gubitkom sina, krajem i početkom novog milenija, vraća se i koncertima. Od Doma sportova do Splitske i Zagrebačke arene, publika je jedva dočekala njegov povratak na pozornicu. A upravo je publika za Mišu oduvijek bila jedino mjerilo uspjeha. Jer samo Mišo može podignuti ruke u zrak i biti siguran da će publika nastaviti pjevati svaku sljedeću riječ njegovih hitova. Nikad niko neće biti nešto ako on to hoće, a neće publika i neće ljudi. Ja ovako najavim koncert. Dobro večer. Moram da kažem da ste svi zaljubeni u sebe. Velika je stvar da moju pjesmu mene primite srcu, dođete na koncert, jer da nije vas, ne bilo mene. Hvala vam lijepa. See?